Mi smo došli na ideju da bismo upravo da oživimo ovaj trg, ovaj most koji je zapravo trg, a na njemu se jako malo toga događa. Sve što se u Rijeci događa, događa se na Korzu. Pa smo došli na ideju da ne bi bilo loše da se pokrene neka inicijativa koja bi ljude, građane grada privukla ovdje na ovaj trg. I tako smo došli na ideju da pokrenemo tu inicijativu sa organizacijom promenadnih koncerata limene glazbe. Rijeka nije imala takvo jedno mjesto gdje bi se mogli ti koncerti limene glazbe održavati i tako smo onda došli na ideju da prijavimo to kao projekt, jer je naša ideja da to postane jedna lijepa gradska, urbana tradicija našeg grada. U 2019. smo organizirali 6 koncerata promenadnih. Trstavska glazba je inače gradska glazba, a imamo u okolici Rijeke još limenih glazbi koje možemo angažirati. Treba jednostavno vremena da ljudima to postane neka navika, da recimo subotom u podne, jedanput u mjesecu, jedanput u 2 mjeseca dođu na koncert i mislim da smo za ovu godinu odradili, a za sljedeću ćemo još sa iskustvom koje sad imamo vjerovatno nastojati to još i bolje.